Zmiluj sa, Bože môj, milý ľudí na zem, na Pánačku môj, na neznamo Pánašu. Ujme Otca i Syna i Ducha Svätého. Gospodin s vama. Drahé bratia a sestry, počujem na vás čítanie vám, kako Gospodin želi da ne osuđuje, kako Gospodin želi da priznajemo svoje grijehe, da se kajamo, da se spočimo i kako Gospodin opravdava pravednika i onoga koji iskreno i srce vapi k njemu i obuguje. A molimo da i mi u ovim situacijama koje su za sve nas teške, budemo Bogu vjerni, da nastavimo svaki dan sve bliže biti njemu, našim molitvama, našim predanim srcima. Vas Gospodin vodi da ova korizma bude zaista plodonosna u našim srcima, našim obiteljima. Na početku ove svete mi se priznajemo svoje grijehe da bi dostojno proslavili ovo sveto tajstvo. Ispovjedam se Bogu svemu Bogu i vama braću, da se griješi u dobrom nogu, mišu, riječu, djelom i propustu. Moj grijeh, moj grijeh, moj prevelik grijeh. Zato molim blažu vam i vas da djecu, sve anđele i svete i vas braću, da se molite za me, Gospodinu Bogu našu. Smilova nas svemogući Bog, otpusti na grijehe naše, i pribav nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Ti nas, Bože, bogatiš svakim blagoslovom, daj nam tako prijeći starom životom novim, da se pripravimo za slavu nebeskog kraljestva. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, posve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Daniela. U one dane zbor osudi Suzanu na smrt. Suzana povika iz glasa: Bože vječni, ti koji poznaš tajne, koji znaš sve prije nego li se bude, ti znadeš da su lažno se došli protiv mene. I evo umjet mi je, a da ne učinih ništa od onoga što je njihova pakost izmislila protiv mene. Gospodin usliši njezin vapje. Dok se vodi u smrt, probudi Bog sveti duh u mladog momčića Daniela. On povika iza glasa: Ja sam čist od krvi njezine. Sad se narod okrenu prema njemu i zapita: Što si to kazao? Stade posred njih i reče: Tako li ste ludi, sinovi Izraelovi? Bez istrage, bez uvida u istinu, osudiste čer Izraelovu. Vratite se u sudnicu, jer lažno vi svjedočiše protiv nje. Sad se narod pozavrati, a starješina mi rekoše: Dođi sjedni među nas i reci nam, jer tebi Bog dade starješinstvo. Tada ime reče Daniel: Predstavite daleko jednog od drugoga i ja ću ih ispitati. Predstaviše ih, pa Daniel dozva jednoga od njih i reče mu: Stari zlikovče, sada dođeš na te grijesi koje neko ću učini, doneseći nepravedne presude, osuđujući nedužne i oslobađajući krivce. Dok Gospodin govori, nedužna i pravedna, da nisi ubio. Sada dakle, ako si ovo doista vidio, reci nam, pod kojim si ih drvetom vidio zajedno? On odgovori: Pod trešnjom. Daniel reče: Zaista slagao si na svoju glavu. Evo, anđel je Boži već dobio od Boga zapovjed da se sasjeće u sredini.
i otpustio ovoga, a dade dovesti drugoga, te mu reče, sjeme Kananovo, a ne Judino, ljepota te zaludila, strast ti srce okrenula. Ovako ste radili sa kćerima Izraelovim, a one su vam se od straha podavale. Ali srči Judina ne podloži vašem bezakonu. Reci mi dakle, pod kojim si ih drvetom zatekao zajedno. On odgovori pod jasekom. Daniel mu reče, pravo si ti lagao na svoju glavu. Anđeo Boži čeka s mačem u ruci da te rasjeće po sredini, te vas obojicu zatre. Tada sad zbor stade iza glasa vikati i blagozivati Boga koji spasava one što se on uzdaju. I okrenuše se protiv one dvojice staraca kojima je Daniel iz njihovih usta dokazao lažno svedočenje. I učiniše njima kako u svoju pakost je oni smisliše bližnjemu. Pogubiše ih prema zakonu Mojsijevu. Tako onoga dana bi spašena jedna nedužna krv. Riječ Gospodnja. Pa da mi je dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Gospodine pasti moj, ni u čem ja ne osudjelam, na kolenama zelenim on mi daje odmora, na brutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Stazama pravimo me upravlja radi imena svojega, pa da mi je dolinom smrti proći, zla se ne boji, jer ti si sa mnom, tvoj štap i palica tvoja uteha su meni. Trpezu predano prostireš na oči dušmanima moji, u njemi glavu mačeš, čaša se moje preljeva. Dobrota je milost, pratit će mene sve dane života moga, u Gospodem će domu prebivati kroz dane mnoge. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječe tebe. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječe tebe. Čisto srce stvori mi Bože i vrati mi radost svoga spasenja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Isuse uputi na Maslinsku goru, u zoru etoga opet u hramu. Sad je narod hrlio k njemu, on sjede i sada poučavati. U tomu pismoznanci i farizeji dovedu neku ženu zatečenu u hrevku. Postave u sredinu i kažu mu, učitelju, ova je žena zatečena u samom preljubu. U zakonu nam je Mojsije naredio tako kamenovati. A što ti na to kažeš? To govore ako samo da ga iskušaju, pa da ga mogu optužiti. Isus se sagnja, pa stane prstom pisati po tlu. A kako su oni dalje navaljivali, on se uspravi i reče, koji je od vas bez grijeha, neka prvi na nju baci kamen. I ponovno se zagnuši, nastavi pisati po zemlji. A kad oni to čuše, stadoš odlaziti jedan za drugim, počeš od starih, posta Isus sam i žena koja staješ u sredini. Isus se uspravi i reče, ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne usudi? Ona reče, nitko, Gospodine. Reče Isus, ni ja te ne usuđujem, idi i od sada više nemoj griješiti. Riječ Gospodnja. Evanđelskom riječu uništili se naši grijesi.
iskrenosti i čistoće. Očuvaj, Gospodine, od kleveta nedužne ljude koji se bore za svoje ljudsko vjerničko dostojanstvo, molimo Te. Učvrsti, Gospodine, u slozi, miru i poštovanju sve naše obitelji i očuvaj ih od zloga koji im želi naškoditi, molimo Te. Ne daj, Gospodine, da siromasi budu ucijeljeni jer se sami ne mogu braniti od moćnika ovoga svijeta, molimo Te. Podigni, Gospodine, one koji su pali u grijeh i daj da kršćanska zajednica ne gleda njihovu prošlost, molimo Te. Oslobodi nas, Gospodine, od lažne pravednosti i daj da svatko razmišlja o svojim slabostima i traži Tvoje milosrđe, molimo Te. Oslobodi nas od opake bolesti koronavirusa, molimo Te. Ohrabreni Tvojom milosrđem, izrekli smo Ti, Gospodine, svoje molitve, usliši nas i obnovi na slavu svoga imena, po Kristu, Gospodinu našem. Blagoslovljen si, Gospodine Bože, svega svijeta, od Tvoje darežnosti primi smo kruh, što Ti ga prinosimo u ovaj plod zemlje i rana u čovječi, postaće nam kruhom života. Blagoslovi si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje nadređenosti primi smo ino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod drsa i rada u kućovići, postaće nam piće duhovno. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućem. Primi, o Gospode, žrtvu iz Tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena, na glas nama i čitavu svoje svete srce. Udijeli nam, Gospodine, da Ti oslavimo i od tajstava radosno prinesemo svoje čiste duše, kao plod tjelesne pokore, po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama, gore srca, hvala dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno pravedno pravo i spasonosno, da vas da i svake zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče, sveopući i vječni Bože. Tvoj Sin spasonosno mukom svemu svijetu objavio smisao štovanja Boga. On je izred svoje snazi križa, otkrivaš sud svijetu i vas, Krista Raspetoga. Isto da s anđelima i arkanđelima, s prijestvima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, jesmo Tvoje slave, pjevamo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, ona su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana i Sini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana i Sini. Uistinu svijet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao nam u ovom zemlju, tebi zahvali, razvoli i
i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako pošto večeraše uze kalež, ponovo ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjera. Gospodine, ne grešam, ja uspješno će slavi, ovo je slavi, to na nešće vidimo. Slaveći dakle spomen smrti uspješnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i pravnu spasenu, i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao, da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas pričestite tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni si, Gospodine, crkve svoje širom svijetom, savršu ljubavi, zajedno s papom našu Franju i biskupom našim Želimirom i sveukupnim svečenstvom. Spomeni se i slugu svojih, Josipa Jozeću i Lazara Bologriću, i si s ovoga svijeta pozvao sebi, da je oni koji su krštenim urastao smrt Tvoga Sina postanu dijelnicima i njegovinske služe. Spomeni se naše braće i sestara koji uslušu nakonske služa i svi koji preminuši Tvom smilovanju i vedi se svoga lica. Molimo te, smili se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života, blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženom Josipom Nedjenim Zaručkom, blaženom Apostolima, blaženom Serafinom Antonom, svima svetima, koji su živeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako i na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molim, Gospodine, od svih zloga, da mi ostavimo mir u naše dane, da smo uče Tvoga milostiđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista. Vjetno je pravstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dan. Molimo ne budu naše vijeke, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo, kakve volje Tvoje. Vi živiš i kralješ u vijeke vjekova. Amen. Mir, Gospodin, bio vas da sam. Pružite mir i jedinu. Evo, Jagnjica Božije,
evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i uzdravit će još samo. Zar te nitko ne osudi, ženo, nitko, Gospodine, ni ja te ne osuđujem, idi i od sada ne moj više griješiti. Gospodine, ojačio si nas svojim odajstvima, očisti nas od poroka da Kristovim stopama hitimo k tebi. O Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s nama. Blagoslovio vas se, Oče Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Molitva, Gospodin, zdravlja i svjetlo pozornom od nas toga virusa. Pomolimo se. Djela naša miloš u svojoj prijateljci i pomoć u vrati, da svaka naša molitva je radna slobobazna počinje i počete da se s tobom dovršuje. Primi i usliši naše molitvene vapaje i daj nam svoj mir, kako bi srca naša bila poslušna tvojim zapovjedima i smirena u tvoj zaštiti. Užezi u nama ogranj, Duha Svetoga, da ti čistim tijelo služimo i naukavljenim srcem obimu. Zahvaljujem ti za tvoju i našu majku, blažu djevicu Mariju, koja pomaže svoje djeci u nevoljama, kako bi opet zadobili zdravlje. Po njezinu zakonu oslobodila se ove pandemijske nevolje, kao je svakoga moralnoga nevjera i zastranjenja. Neka ona svojom majčinskom brigom prati i štiti sve ljude i narode od opasne zaraze koronavirusa. Neka ozdravi bolesti i blagosljiva sve one koji ima pomažu. Spasite nam Isuse Hriste u svojoj blagoj providnosti i očinskoj mudrosti, postavio si svetoga roka moćnim zaštitnikom protiv zaraznih bolesti i po njemu uvijek dijelio pobjede blagoslova budućnosti.
Počúvajte ma v novom času, kada nám je znal umnožen. Neka nás vždy Ty za nás moli, kako by smo bili dostojni Tvojih obećanja. Ne dopusti, Gospodine, da se oslanjamo samo na svoju vinječu i znanje, već da se pouzdajemo Tvoju pomoć i na Tvoju milosrđe. Udijeli nam zdravlje duše i tijela, kako bi smo trajno mogli iskazivati Tebi slavu i hvalu. A svi za koje molimo, žive i mrtve, neka po zakonu Tvojih svetih miljenika, milostivo dobije oproštenje svojih miljenika i zasluže stići u vječni život u nebu. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Gospod zdravlja i sveti oko. Anđel Gospodin objesti Mariji. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Evo osluženi sve Gospodnje. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Molim za nas i riječi tijelo postova. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Molim za nas, Sveta Bogorodice. Pomolimo se. Milost Tvoju, molimo Te, Gospodine, budi u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještini, spoznani u tijelo vijenje Hrista, Sina Tvoga, pomoci njegove i križu, slavio s Krstuća, prijedani budemo. Po istom Hristu, Gospodinu našu, slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vas daje. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. Za naše veliče, za dušu čistilištu i da svi ljudi ljubavi odgovore na Božju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako je na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Pokojnječi dame, Gospodine, počivali u njih. Evo, dragi, župljani čuje se da nam danas zvonilo zvono, dakle danas imamo naš županin Lazar Bogomejić Katitov, pa ćemo sad izmoliti za njega, Oče naš i zdravo Marijo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako je na nebu, tako je na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I na uvedi nas u napust, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Pokoj, vjer,
idite u mir.